Dobar dan svima, hvala što ste došli. Imao sam potrebe danas u funkciji županijskog vatrogasnog zapovjednika održati preskonferenciju, odnosno informirati javnost vezano za današnje priopćenje koje ste imali priliku skinuti sa policijske uprave. I kada o tome govorim, želio bih samo podsjetiti na već jednu poznatu činjenicu, bez obzira što su danas već mediji objavili i bombastične naslove tekstova, a to je da je vezano za taj predmet, a radi se o posebnom izvješću MUP-a, predmet u sklopu postupaka na temelju poznate činjenice da je moja supruga u 12. mjesecu prošle godine podnijela kaznenu prijavu osobno, osobno je podnijela kaznenu prijavu protiv same sebe, gdje je u navodima prijave navela sve ono što je trebala navesti. Slijedom toga, ovo su očekivani postupci. Znači, sada je na Državnom odvjetništvu u Bujama, odnosno pravosuđu, da cijeli taj postupak privede kraju. Ono što ja mogu reći i ponoviti, kao što sam rekao u 12. mjesecu i još nakon toga za medije, da ni na koji način nisam sudjelovao radnjama ili transakcija, niti sam na bilo koji način bio upoznat da se te transakcije obavljaju. Prema tome, ponavljam, apsolutno nisam imao nikakvih saznanja vezano za taj predmet i uvjeren sam da će u konačnici i odluka pravosuđa, kakva god bila, to i pokazati. Radi se o, za meni, teškom trenutku, znači mene i obitelji, djece. Prema tome, sva moja pažnja je koncentrirana na njih, da se ovaj teški trenutak prebrodi. Ono što mogu reći, da je moja supruga, kao osoba koja odgovara za svoje postupke, podnoseći kaznenu prijavu, bila svjesna da će sve biti podložno postupku i spremna je snositi konsekvence za sve ono za što se utvrdi da nije bilo dopušteno. Ono što ja mogu reći, da sam ja sve svoje dužnosti do sada, u 36 godina vatrogastva, na svim razinama, i društvene i političke, i do sada obavljao časno, pošteno, odgovorno. Cijeli taj period sam i upravljao i odlučivao o javnom novcu, bio podložan raznim inspekcijama, nadzorima, kontrolama, prijavama, ovakvim, onakvim. I cijelo to vrijeme se nisam pogriješio po zakonu. Tako radim i danas i tako imam namjeru raditi u budući. Smatram da ništa nisam pogriješio. Ja osobno, obavljajući svoj posao, časno i pošteno, prvenstveno u funkciji gašenja požara, spašavanja ljudi i imovine
i zajedno sa svim ostalima u vatrogastvu Istre dao svoj skromni prilog današnje organizacije vatrogastva. Evo, to je ono što ja mogu oko ovoga naglasiti i ponoviti. Prema tome, ponavljam, sve drugo je stvar pravosuđa da utvrdi definitivno stanje i da o tome donese i odluku. Kakva god ona bila.